Neko da slušaj gleda. Šta je najjednostavnije? Najjednostavnije je naravno pokušati zalupiti nogom. Ako je malo bliže, kraj nas, pokušati zalupiti u koljeno, jedna se zalupiti i nisi ovajnicu. Zumno bilo bi jako bolo. I sad ćemo raditi nešto drugo. Desna, lijeva. Znači, hvata njegovu desnu ruku. Što jeliko? Znači, dolazi sa strane, radimo u ovim ševerama. Pušta svoju lijevu ruku, sada na njegov lakat, desnu prebaciti tu, radi hvatići ključ. I ovdje dosta nemaju lijevi. Nije jednostavno. Znači, desna, lijeva. Lijeva noga ide unutra, idem točno počne do njega. Znači, ne idem dalje. Počne do njega i dižem ga gore. Puštam lijevu ruku, gdje se dalje držimo zraka. Lupa ovakav, premještam. Ovo zadaliće ovakav. Ne vidiš? To je tu. Lupa se srđe do ruku, pup i na njegovu ruku, lijeva ruku na zrak i dobro. Probaj.